Multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Aktuelnosti iz Bijelog polja, Crne Gore, regiona i svijeta. radiobjelopolje.me. Nalik onom prethodnom, kako porodice nastradali, tako i preživjeli putnici. Mi preživjeli putnici smo uz porodice nastradali u nastajanju da istrajemo da se dođe do istine i pravde. Život je neprocenjiv, ali je pravda vrednija. Bol i tuga lakše se podnose sa prijateljima. Bijelo polje još jednom, nažalost, potvrđuje svoju humanost i potvrđuje i dokazuje kako čovjek čovjeku treba biti čovjek. Nažalost, to nam nije prisutno na Bijoču i nada se da će iz vašeg primjera i oni naučiti koji trebaju to da uče, koji možda to i znaju, ali ne primjenjuju. Mi ćemo sada poći na spomen obilježje djeci iz Bugarske koja su stradala, jer njihovi predstavnici se sjete žrtava čiji je spomenik ovdje za nas, a sutra ćemo ponovo u 5 do 12 biti na Bijoču da obilježimo susjednu tragediju.